Za početak, primijetite da riječi imaju veliku, veliku moć. Pogotovo je, recimo, zanimljivo promatrati engleski jezik. Kad se priča o tome kako se određena riječ piše, ono koliko slova, duplih i to, onda oni to zovu spelling. Šta dolazi od spell? Spell je čarolija. Spell je magija. Riječi su magija. Riječi su čarobni štapić. I nije nimalo slučajno da u svim knjigama i slikovnicama gdje je neki čarobnjak postoje i čarobne riječi. Postoji abrakadabra. Ili moja omiljena Harry Potterovska ridiculous. Zato što riječi su čarolija. Neke riječi, molim vas, izbacite. Za početak, riječ problem. Riječ problem ne postoji. Postoji izazov. Ako kažeš problem, ali samo to, oslušnite sebe. Znači, to možete sad ako ste u dobroj formi, a ako ne, napravite to. Samo malo se smjestite, osjetite i kažete problem. I nekako potoneš. E, ne da ti se. A sad reci izazov. Sad bi rekla Marvelous Miss Maisel, tic up. Cice gore. Jedan put te digne. Ja imam izazov. Ja imam izazov što je moj šef. Takav kakav je i nije po mom ukusu. Nije on kreten. Nego nije po mom ukusu. Sad ćemo uskoro doći na tome i kako tu stvar redefinirati na pozitivan način.